Najvažniji financijski dokument na temelju kojeg će se u sljedećoj godini trošiti sredstva Brodsko-posavske županije dobio je zeleno svjetlo. S 19 glasova za, 15 protiv i 2 suzdržana, proračun za 2022. godinu na 5. sjednici Županijske skupštine je izglasan. Proračun Brodsko-posavske županije za 2022. godinu donosimo u dosta složenim okolnostima, kao što znate, 4. vala pandemije koronavirusa, koji je imao značajne aspekte, naravno negativne, na, kako na razini države, tako i na razini lokalnih jedinica, dakle jedinica lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, to je županija. U uvjetima epidemije, koja je, kako je istaknuto, donijela velike troškove, izglasan je proračun veći od prošlogodišnjeg. Bilanciran u ukupnoj svoti od 1.321.324.631 kunu, što je u odnosu na prvi rebalans proračuna, odnosno odluku u prvim izmjenama i dopunama, rast za 15,08%. Kada su u pitanju županijski upravni odjeli, raspodjela sredstava izgledat će ovako. U ukupnim proračunskim rashodima najviše će participirati Upravni odjel za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje, i to sa gotovo 63%. Slijedi Upravni odjel za obrazovanje, šport i kulturu, za koji je osigurano više od 410 milijuna kuna, čime će u rashodima proračuna sudjelovati s oko 31%. To su dakle ta dva najveća, ostalo je, odnosi se na gospodarstvo i poljoprivredu. Dakle, 21.519.000 kuna u 2022. godini i 1,6% participacije, 12.590.000 kuna Upravni odjel za graditeljstvo, infrastrukturu i zaštitu okoliša ili 0,95%, te Upravni odjel za opću upravu i imovinsko-pravne odnose sa 1.000.000 kuna ili 0,08%. Na prihode i primitke županijskog proračuna u sljedećoj godini utjecalo je, istaknuo je pročelnik Lukić, nekoliko čimbenika. Između ostalog, peti krug porezne reforme, koji je smanjio porezne primitke županije, ali i izmjene Zakona o financiranju jedinica lokalne i regionalne samouprave. Na prijedlog proračuna predloženo je ukupno 9 amandmana. 8 su predložili vijećnici Duspara Mirko nezavisne liste. Povećanje rashoda i smanjenje rashoda, aktivnost 51 kapitalne pomoći, predlažemo novi iznos od 3 milijuna 680 kuna umjesto staroga i iznos rashoda 320 tisuća kuna. Predlažemo županiji povećanje kapitalne pomoći za projekte komunalne infrastrukture, prometa i energetske učinkovitosti radi sufinanciranja sanacije ceste u Trnovačkoj ulici u Tomici. Jedan amandman došao je iz Domovinskog pokreta. Amandmani nisu prošli, a objašnjenje zašto dao je župan Marušić. Dužno poštovanje i razumijem problem, međutim mi po zakonu nismo u mogućnosti financirati redovito poslovanje, o tom se radi. Tako da možemo jedino raspisati natječaj, odnosno za projekte. Pa evo, iz tog razloga ne možemo prihvatiti ovaj amandman, ali u svakom slučaju komunicirat ću sa udrugom i pokušati način kako im pomoći. Ali na ovaj način ne možemo prihvatiti zbog zakonskih okvira. Klubovi vijećnika Duspara Mirko nezavisne liste i Domovinskog pokreta proračun nisu podržali, dok su vijećnici SDP-a ostali suzdržani. Uz proračun na izglasavanju je danas bio još jedan za županiju važan dokument. Plan razvoja od 2021. do 2027. godine. Rekapitulacija ovog dokumenta svodi se zapravo da isti u ovom programskom razdoblju daje za prioritet 14 prioritetnih ciljeva, 4 prioriteta i 9 strateških projekata za Brodsko-posavsku županiju. S 19 glasova za i 14 suzdržanih i ovaj je dokument izglasan. Na dnevnom redu 5. sjednice našli su se i planovi rada i financijski planovi za sljedeću godinu županijskih ustanova i institucija, turističke i vatrogasne zajednice, kao i Savjeta mladih te Crvenog križa.